Bog svima! Božić samo što nije stigao, što se vidi po mom današnjem outfitu i vrijeme je da počnemo razmišljati o pripremi božićnih kolača. Sitni božićni kolači su nešto što, ja vjerujem, svi obožavamo. Što grickati, ali i što pripremati. Fantastičan je cijeli taj ugođaj oko pripreme božićnih kolača, sve fino miriše. Idealno bi bilo još da onako malo zasnježi, znači vani onako snijeg pada, ti si u toploj kuhinji, pripremaš kolačiće, sve miriši, fantastičan jedan osjećaj, obožavam Božićevo upravo i zbog toga. Često se u pripremu božićnih kolača kod nas doma uključe i djeca i obožavaju ih raditi, sudjelovati u svim tim procesima i oko miješanja tijesta, oko izrezivanja sa kalupićima i slično. Također znam da priprema božićnih kolača, koliko god bila ugodna, nekad zna biti prilično kaotična. Pogotovo ako ste zaposleni, ako nemate puno slobodnog vremena, a želite ispeći božićne kolačiće. Zato sam ja ovdje da vam olakšam tu situaciju i da vam dam nekoliko savjeta. Prije nego što krenete uopće raditi božićne kolače, odlučite se što ćete peći. Odluka vam neće biti teška ako posjetite Reci peci i pod kategorijom božićni kolači izaberete nešto za sebe. Doista imam jako puno recepata za takve sitne kolačiće. Znači, kada odlučite što ćete peći, isprintajte ili si prepišite, stavite to sve lijepo na papir i napravite dobar plan. Sa dobrim planom oko pečenja božićnih kolača vi ćete moći u jednom danu ispeći i po 4 do 5 različitih vrsta. Sad, sve ovisi o tome za što se odlučite. Na primjer, ima božićnih kolačića za koje uopće ne treba pećnica, ima božićnih kolačića koji se moraju dugo sušiti, ima onih koji moraju prethodno dugo stajati. Znači, iskombinirajte, na primjer, na sljedeći način. Ako se odlučite raditi Rafaelo kuglice, i u kombinaciji sa pečenim još kolačićima malim prhkim ili sa kiflicama. Prvo si, na primjer, umjesite, napravite smjesu za Rafaelo kuglice. Zašto? Zato što ona mora stajati u hladnjaku da se stisne kako biste naknadno mogli narolati kuglice. Za to vrijeme, dok vam ta smjesa stoji u hladnjaku, vi možete umjesiti smjesu za kiflice, narolati ih i ispeći. Razumijete? Jednostavno je. Čim se kiflice ispeku, vadite onu smjesu za Rafaelo kuglice iz hladnjaka, rolate ih i s time ste ubrzali proces. Slična stvar vam je, na primjer, sa prutićima od oraha. Prefini sitni kolačići, znači podloga pod bjelanjaka i oraha i šećera i gore je još fini sloj bjelanjaka sa šećerom. Izgledaju kao snijegom prekriveni, ali oni se užasno dugo suše. Treba im 2,5 sata na jako maloj temperaturi u pečnici. Znači, prvo napravite, na primjer, njih, stavite ih na sušenje u pečnicu i dok se oni tako suše 2,5 sata, radite neke kolačiće za koje pečnica ne treba. Znači, sve je stvar organizacije i sve se može ako se hoće. Stvar će vam biti utoliko lakša ako si pripremite neke stvari unaprijed. Prije svega, budite spremni da će vam trebati barem 2 lima za pečenje, ona velika lima iz pečnice. Također se naoružajte papirom za pečenje, bez njega nema pečenja božićnih kolača, ovo će vam jako olakšati stvar. Znači, papirom za pečenje obložite si barem 2 lima, jer bit će vam jednostavnije i brže. Kada krenete raditi te sitne kolačiće, samo ćete ih slagati u već pripremljene limove i sve će biti puno brže. Druga stvar, pripremite se i naoružajte se modlicama za kolače. Modlica ima cijelo more danas na tržištu, različitih oblika. Ja sam nabavila ove godine stvarno prekrasne. Pogledajte ove pahuljice i to u svim mogućim veličinama. To će biti prekrasni prhki kolačići. Nabavila sam si kućice koje ćemo uskoro raditi i napraviti jedan video recept da vidite kako ide priprema trodimenzionalnih kućica koje se mogu okačiti na rub šalice. Također, naravno, bez zvijezdica ne može proći Božić, srca koja će imati rupicu unutra, cvjetići
koji se mogu raditi evo sa ovakvim modlicama, ili na tržištu se danas već mogu naći recimo evo ovakve modlice gdje ćete u isto vrijeme sa jednim utiskom u prhko tijesto dobiti i donji dio kolačića i gornji sa rupicom. Znači on se samo istiskuje i dobijete odmah kombinaciju dva komada koja vam trebaju. Znači ovo su kalupići za lincere, za lincer keksiće, i njih ćemo uskoro raditi pa ćete vidjeti kako je jednostavno i fantastično. Što će vam još trebati? Pripremite se znači špricu za ukrašavanje, da li će to biti ovakva, da li će to biti ona vrećica sa nastavkom, jer božićni kolačići jednostavno će biti ljepši ako ih ukrasite royal icingom, pokazat ću vam kako se to radi, i onda je naravno dobro pripremiti ovakve stvari. Nadalje, jako je dobro za Božić ispeći barem jedan srneći hrbat ili na primjer stolen, i za to će vam trebati ovakav kalup, jedan rebrasti, pa evo, naoružajte se i sa tim. Kada sve kolačiće ispečete, dobro ih je naravno pospremiti, možete ih čuvati u plastičnim kutijama s poklopcem ili evo u ovakvim metalnim kutijama. Bitno je da kutije imaju poklopce i onda ti suhi prhki kolačići mogu stajati i tjednima prije blagdana, tako da nećete morati sve raditi u zadnji čas. Nekoliko savjeta o samoj pripremi kolača. Znači kada sve ovo nabavite i kada se odlučite raditi božićne kolačiće od prhkog tijesta, dobro je znati sljedeću stvar. Prije nego što krenete, izvadite maslac ili margarin iz hladnjaka na sobnu temperaturu. Većina tih prhkih kolačića, da li će to biti linceri, kiflice, kućice od medenjaka, medenjaci, apsolutno je nebitno, u njih ide neka masnoća, znači ili margarin ili maslac. Puno ćete lakše to napraviti ako vam maslac bude sobne temperature, znači na vrijeme ga izvadite iz hladnjaka. Druga stvar, sa tijestom ćete lakše baratati umješanim prhkim tijestom ako ga prije obrade i razvaljavanja stavite u hladnjak na najmanje 30 minuta. Znači napravit ćete kuglu od tijesta, omotati ćete je prozirnom folijom da se ne bi na toj kugli napravila onako ona korica, u hladnjak, i nakon toga ćete puno lakše razvaljavati tijesto. Što će se dogoditi s njim? Maslac će se malo stvrdnuti unutar tijesta i lakše ćete ga razvaljavati, a da vam se ne lijepi za ruke. U tome je stvar sa čuvanjem tijesta u hladnjaku, a osim toga kolačići će biti puno prhkiji kada se ispeku ako tijesto odleži u hladnjaku prije pripreme. Kada ste već napravili prhko tijesto i narezali sve kolačiće sa modlicama, slagat ćete ih u limove na papir za pečenje. Pazite da ostavite dovoljno mjesta između kolačića kako se oni ne bi dodirivali, zato što će se prilikom pečenja oni ipak malo dignuti i malo razići, pa ne bi bilo dobro da se slijepe. Druga stvar, vodite računa o vremenu pečenja kolačića. U svim receptima, barem ja u svojim, navedem na kojoj temperaturi i koliko dugo se kolačići moraju peći. Ta dužina pečenja može ovisiti o vašoj pečnici. Ima pečnica koje ipak malo jače grijači rade, pa za isto vrijeme koje sam ja navela vaši se kolači mogu ispeći brže. Vodite računa, pogledajte u pečnicu dok se peče i budite sigurni da su oni uvijek ispečeni kako treba. Isto tako, nemojte ih prepeći. Znači, kolačići moraju biti ti prhki onako malo mekši. Također, kada se kolačići budu ispekli i kada ih izvadite iz pečnice, oni će biti mekani u sredini. Znači, nećete ih moći odmah izvaditi sa lima, jer će vam se jednostavno raspasti. Obavezno ih ostavite barem 10 minuta da se oni prohlade, da se malo stvrdnu, i tek onda ih maknite sa papira za pečenje i iz lima. Još jednu stvar vam moram reći, dobro je to znati, da u sve te prhke kolačiće sitne ide ili prašak za pecivo ili soda bikarbona. Nije svejedno što ćete staviti u sitne kolačiće. I prašak za pecivo i soda bikarbona imaju neka svoja svojstva koja na različite načine u stvari djeluju unutar tijesta. Na primjer, od praška za pecivo kolačići će vam se više uzdignuti u visinu, narasti, a od sode bikarbona će se raširiti u širinu. Vodite računa o tome, znači nemojte staviti previše niti jednog niti drugog, jer će se kolačići apsolutno promijeniti svoj oblik nakon pečenja.
Nakon svih ovih savjeta ne preostaje drugo nego da krenemo peći božićne kolače. Ove godine ja ću napraviti i prutiće od oraha, napravila sam već plan, recepte sam si pripremila. Iako su moji, uvijek se podsjetim na recept jer za kolače je bitno da su mjere točne. Radit ću i raspucance, raspuknute čokoladne keksiće i vanilin kiflice. Radit ću kokos kiflice, lincere, božićne vanilin keksiće, Rafaelo kuglice u 2 varijante i sa mlijekom u prahu i sa pudingom od vanilije. Kućice od medenjaka ćemo raditi, jedva čekam taj video. Napravit ću također ove godine ponovo srneći hrbet jer ga svi obožavamo. Božićni panj je obavezan kod nas na božićnom repertoaru, predivan jedan kolač i obavezno potražite recept. Radit ću obavezno kuglov, da li će to biti onaj sa mandarinom i kokosom ili jedan čokoladni, još se nisam odlučila, ali ovakav kalup je fantastičan, znači kuglov je neizostavan. Evo, dragi moji, ja bih s ovim završila, vrijeme je da se bacimo na posao. Ja se nadam da vam je ovaj video bio koristan i ako je doista tako, stisnite naravno like, budite sa mnom u ovo predbožićno vrijeme, idemo zajedno raditi božićne kolače i uživati u tom divnom blagdanskom ugođaju. Vidimo se!